Bio je 31. ožujka 1991. Uskrs. Hrvatsko ministarstvo unutarnjih poslova, nakon upozorenja organizatorima pobune, provelo je akciju razbijanja okupacije Plitvičkih jezera. Šire područje okružile su snage iz policijskih uprava Gospić i Karlovac. U rano jutro krenuli su autobusi pripadnika postrojbi za specijalne namjene Lučkog, Rakite i Kumrovca prekinuti oružanu pobunu. Akcija je izvedena u tajnosti i brzo. Drski pobunjenici natjerani su u bijeg prema Titovoj Korenici. Hrvatske policajce na kontrolnim točkama dočekala je teška vatra. U slamanju otpora poginuo je mladi policajac Josip Jović iz Aržana. Bio je prva žrtva Domovinskog rata. Postao je simbolom branitelja i svih onih tisuća poznatih i nepoznatih koji su dali život za slobodu domovine. Kada je trebalo, kada je trebalo, branili smo hrabro svako selo, svaki grad, svaki dom, svaki prag. Ginuli su tada mnogi, dali život svoj za slobodu, za svoj rod. Hrvatska policija, hrvatska policija, hrvatska policija, život da ti uvijek spremni domovini, uvijek vjerni. Hrvatska policija, hrvatska policija, hrvatska policija. Danas i zauvijek mi smo tu za našu lijepu zemlju Hrvatsku. A kada je trebalo, kada je trebalo, kada je trebalo, život dati uvijek spremni domovini, uvijek vjerni. Hrvatska policija, hrvatska policija, hrvatska policija.